Lajkujte svi ovaj video ako ste ikada morali da sačuvate krevet u Bedwarsu, mislim u Minecraftu, razumiješ, ako ste ikada igrali Bedwars, lajkujte video. Danas Impe i ja igramo, tako da ja mislim da će ovaj video bratu imati jedno 16.000 lajkova, tako da ono, ne postoji osoba koja, pa da, ne postoji osoba koja nije igrala Bedwars, ja barem mislim. Uglavnom ljudi moji, mi smo najveći botovi što se ove igre tiče, ali probat ćemo nešto da napravimo, znači probat ćemo nešto da napravimo, ništa s ti ne skiraj, slučaj Impe, ja odmah nas gradim ovamo, razumiješ, znači ja nas odmah gradim ovamo, što je sigurica, ti nemoj ići tiđe. Žuti je već tamo. Gdje je tamo? Halo, bijeli već napadaju Impe. Da, bijeli već napadaju, tako da ajmo mi na njih, ako me razumiješ, znači mi njih da napadnemo, sam da ja uzmem nešto, samo sekund, jesu tu oni? Jesu blizu već? Evo idem ja do njih, nisu brate. A nisu to, ajde polako, ajde evo ja imam fireball spreman. Ajde, znači ponesi fireball. Eto me, tu sam, ajde, bliz smo. Obgađam dole već, ajde zruši. To je to, strušen krevet, ma bravo doktore, marš odaviti, još jedan je pao ja mislim. Ma bravo, ništa Impe, samo easy sad, vjeruj meni. Treba nam buraz, treba mi, stone match mi treba. Samo da ja vidim gdje su oni, hoće li na nas, braćo moja? Slušajte, jedan tim smo ubili, žuti nas napadaju, a ne napadaju, možda, jeli? U, evo ga, bijeli Impe! Oborio sam ga, to je to, final kill, lagano, ajmo dalje. Slušaj Impe, sad nam je nekako lakše, nadam se žuti sam da neće napast, ali... Sada neko ne ide na nas, jeste. No skiriki, evo ja sam već ovdje kod njih. Da riješimo bar ove jedne sa strane. Pa to odgovorim, brat, buraz, help, poginuo sam, ja šta i ja, debil, skočio, full damage dobio, ovo ono, ali ne veze. Dobri smo iskreno ljudi, iznenađujemo sami sebe, tako da vidjet ćemo polako, opšteno, smireno, oslobađeno, šta je reći? To je to mrtav. Ma bravo doktore, ma bravo, to se traži. U Impe, mogli bi žute zeznut, brate, imamo potencijala, pa brzinski da odemo, mislim ovdje da se izbildamo, uzmemo jedan fireball, srušimo ono što ima i to je to, ali idemo zajedno opet, znaš. To nam je najbolja taktika. E, imaš ti vune ti? Imaš ti vune kakvi? E, uzit ću jedan TNT, pa valjda nas neće obor, brate. Ako nas obori, to će biti problem. Žuti idu na nas. Idu, jel? Jesu li krenuli? Vidi ovog što se gradi, vidi ga nešto. Ma kakav ovaj, vjeruj meni. Op, pozdrav, brate. Vidi ovo, majke ti, dje pade, dođi vam Impe, molim te. Dođi vam, buraz, majke, ti odi vam. Odi vamo, idemo mi na njih, neće on na nas. Ajde ovaj low, brate, skroz. Tako da ostavim ovo. Op, onaj nešto gađa, ne zna ni on šta gađa. Impe, kupi jedan fireball, evo me već ovamo sam se izgradio. Imam fireball. Imaš fireball? Imam, idemo. Dođi vam, još i ovi da zeznemo i previše će biti od nas. Imam ja TNT jedan kod sebe, da znaš. Joj, ali sad je problem napadat, razumiješ, obojica su tamo, oborči nas lako, ne bi ja možda riskovo. Samo ih čekaj ovdje, brate, samo ih čekaj. U krajnjem slučaju, znaš šta mi možemo da uradimo? Možemo da pobjegnimo kod bijelih, pa od bijelih da idemo ovamo na roze, a rozi nemaju krevete, tako da ono... Nema veze, uzim ti te dajmonde, ja ću ovdje... Može, samo čekaj, štekaj se tu, ovo ono, realno ljudi, mislim, odšla su 3 kreveta za sad, ajde, hoćela ovi dajmondi, moje brate, 2 dajmonda Impe, šta da nam kupim, šta da uzmem? Pa ne znam, uzmem nam neki, možda onaj forge ili nešto. Forge, a? Sharpness ili ne znam, šta god hoćeš. Možda je bolje. Čekaj, bola međe da ja ne mogu, ja sve odjedno. Uziš nam, nemam dovoljno za sharpness. Mogu nam uzeti protection 1, a? Ako hoćeš. Jel da uzmem ovo, ma uzet ćemo evo ovo, da nam dolazi ovdje više stvari ljudi moji, znači više ovih ruda. Tako da je vidite, znači odmah sad ovdje imam jedan fireball, ako bi oni... Impe! Možda će zeleni napast žute. Postoji i ta opcija, brate. Postoji i ta opcija, ali ja bi za svaki slučaj da mi odimo do bijeli i da se obezbjedimo ovamo. Jer ljudi, kad imamo... Ozbiljno, ajde uzmaj onda. Uzmaj, dolazi ovamo, ja gledam ovdje. Joj, gledaj ti nama krevet kako nije zaštićen. Treba mi znači tu da izgradiš jedan blokić. Gdje, kud? Ovdje je sve izgrađeš. Kod žutih tamo. Evo imam 8. Impe, žuti napadaju vam. Ozbiljno, jedno i kod Dajmonda mislim. Oni ne znaju da sam tu. Aj polako. Eto ga, dolazi. Ovo, brate moj, kako bravo. Ovaj znao se fajtat. Ubio me, brate, gotovo, izgubili smo krevet, ali ne vezi. Možda i mogu. Uj, Impe. Možeš preživjeti. Jel strušio krevet? To je to, on je zapakovo, odlično, Impe, slušaj, ja bježim kod rozi, brate. Evo mene, tu sam ja, ništa se ne skira, eto me. Ajde vam. Jel ovdje mogu... Sam se pazi da te ne pogodi. Fali dosta. Pa sad on tebe može pogoditi. Ajde vam. Ajde. Ajde, pas leđa. Tu ima rupa. Bravo, odlično. Slušaj, ajmo odmah ovamo kod ovih. Bježi odmah. Evo sam emeralda. Impe, ali možemo i kod ovih shoppingovat, kod bijelih, razumiješ? Znači da ono, barem nismo džaba nešto uradili. Tako da ljudi moji, za sad je ovo dobro. Ovdje pazi. Moramo ovako se spušta. Bravo Šone, ali sam i uradio kako treba. Znači ne daj ti bože niko. E sad Impe. Ja sam uzao dvije jabuke. Ne znam ni ja, brate, mene je opet strah da... Ja, bravo, ja zapal. Ne vezi. Bravo ti ga, bravo doktore. Nisam. Evo, mogu nam uzeti dva diamond mača ili armor da nam... Uzmi, ne može. Slušaj, možda mi diamond mačeve kupiti ako hoćeš. Evo, ajde. Kup nam diamond mačeve pa puklo na puklo, dobar. Čekaj da ja vidim ovdje šta mogu. Uzeo sam sebi u stvari ovaj iron, ovaj armor. Ili? Nije ovo iron, ili? Ovo je chain. Jo, brate moj, treba nama golda. Pa trebam golda, čovječe, nema. Evo ti 6 komada. Čekaj. Samo sekund, ljudi moji. Znači, pa ja, to je to, treba mi gold zapravo. Odlično, to je to. Gdje si ostavio diamond sword? Daj vam. Pa, provjer ti da li napadaju slučajno. Treba nam fair bolova i ti ostali iz Zancija, ljudi, za sad smo dobri. Imam 3 komada. 3 komada, ja sam tamo srušio ovo vamo da slučajno, ako bi krenuli, da vidimo, razumiješ. E sad, da li bi nama bila dobra opcija? Misliš na centa? Da, nam još emeralda, brate. Ali buraz, previše riskujemo, brate moj. Pa nema veze, neka... Ajde, nema veze, idimo. Slušaj, gradi do Diamonda tamo, gradi. Uzmi ti istog, on je pa... Uzić, sad ću uzeti odmah, znači to je to i kupću taman, znači ljudi moji, trebam da uzmem jedan fireball, čisto da imam, ono, uz sebe tu je, i imam jedan gapple. Znači opet, ajde, gledam ti ja. Žuti su tamo u bazi, ništa oni, ja mislim da se fokusirali na one ostale zezancije. Ovamo ne vidim nikog, bravo. Može, ajde, lagano. Slučaj, odmah nam napravi da se možemo vratiti lagano, Impe. Brate, imamo 6 dijamanata. Bomba, idi odmah nam uzmi šta. Samo se pazi, brate, da ne pogodi, znači, slučajno iz daljini. Pazi mi, sad možemo i kod drugih da odimo, brate. Najiskreni. Ovamo vidim neke fajtove, moglo bi ovo biti svega, daj da pomognemo malo crvenima. Bravo, zezno. Bravo, crven, jednog sam sivog ubio. Ubio sam sivog jednog i bukvalno imam 2 diamonda, im pevti ova 2 diamonda. Eto, nek bude i kod tebe. Ne vezi, gledaj ovo, crveni, znači ovi napadaju, tako da to je bomba, Impe. Ovi kad ostanu bez kreveta, GG, nismo sami. Pa ajde polako. Evo te. U stvari ja ću graditi. Ako padneš, gotovo je. Valjda ne ići pad, ne gledaj da slučajno ko šta ne pogodi. Znači evo idem, klikćem što brže, čim prije, tim bolje, ljudi moji, ako me razumijete. Tako, bravo majstore, bravo, to. Op, dobar, tu smo, ovdje smo sigurica, ja ću sam odmah, znači napraviti ovo da se možemo vratiti. Znate, emeralda ima puno, čekaj, idemo. To je bitno, eto mi. Bilo bi dobro da uzmemo sad armor. Čez ti, u lavrint, jel? Nemoj da ja ovdje ulazim, ne znat izaći. Ma, možeš izaći lagano. Pa dobro, ali pas se, samo da ne zalutaš na koga, čez ti. Imam 8 komada, treba nam još, brate, 4 komada. Impe, iza. Znači, pazi, evo ja imam jedan ovdje diamond, evo ti ovo. Posmatramo situaciju, kako stoji ovdje ove zezancije da vidimo, ljudi moji. Za 25 sekundi, Impe, 25 sekundi, brate. Dođi vam da se mi držimo zajedno. Pazi, ako jedan umre od nas nije strašno, ali moramo obratiti pažnju na onog crvenog, jer i ona je blizu centra. Evo me ovdje na početku, gdje smo i bili. Znači, bitno je da uzmemo još ova 4 emera, ali da idemo uzeti armore. Ma ja, pa to odgovorim, može. Kad imamo armore, onda je drugačije. Ljudi, ne možete reći, znači igramo sad poprilično onako, pa ne defamo se. Plavi izgleda da je tu negdje. Ja sam plavi, majmune. Star zeleni. Impe, evo ga jedan, od vam, dođi vam. Možemo mi polako, koliko od fali još? Oborio sam zelenu. Bravo, doktore. Impe, crveni i sivi se vam ubiše i dobro se ubiše. Jel imaš 2 emeralda? Imam jedan, brat. A, nisi ovaj uzeo. Idi tamo gradi, sad da se možemo vratiti. Već je izgrađeno, Impe, nemamo mi šta graditi, ja sam sve to naprijed uradio. Znači, pazi, ja kontam da mi žute možemo lagano. Crveni i sivi nemaju emeralda nikakve. Sve je tu izgrađeno. Dobro, nevez, idemo se mi vratiti, sad uzmemo... Pa ja imam samo 1 emerald, Impe, trebam još 1. Ne treba, to je to, eto me. imam 11 komada. Mislim da čujem nekog na centru, nisam siguran, sam da ja sam ne padnim, tu pobjeda bila. Imamo 7 dijamanata, što je ekstra. Dobar. Da li da sačkam ovdje 10 sekundi, sačkat ću ovdje 10 sekundi impet, taman da malo potmatram situaciju. Bravo. To je to, znači ljudi, sad smo baš jaki, ajde. Ajde, molim te, sam uzao ja ovaj diamond, nisam, evo sad ću, ajde. Op, to je to impe, imam još dva diamonda. Šta možemo napraviti? Sad ćemo vidjeti, daj ti, evo ja ću uzeti armor sebi ovamo. Ajde, sam da me ko ne pogodi, ljudi moji, ovo je, znači, ovo je, napeto je. 5 komada, evo ti ovdje 2. Aha, dobar, taman, znači ja imam za armora, odi vamo, gdje mi je armor. Čekaj, armor. Diamond, odlično, ljudi, pogledajte nas sad, znači sad smo spremni za borbe, razumiješ, impe, treba mi irona. Uzmi sebi bow, brate, uzmi ne sebi... A hoću, treba mi, nemam ništa što tiče irona i golda, brate. Treba uzeti gepla. Slučaj, da li da ja riskujem da odim tamo do naše bazi, tamo ima sigurno do sad je se dosta napunilo golda i irona, a? Evo ti golda i irona. A da li će biti dovoljno, da vidimo. Ne znam, uzmi, dobro, što dođe. Šta ti sebi sve kupio, da mi reci? Treba nam dosta fireballova, znaš šta bi mi trebalo možda uraditi? Diamond armor. Dobro. Imaš ti koji gepl? 3 gepla, imam 3 gepla. Imaš ti bow, jesi kupio bow? Jesam. I bow si uzeo. Dobro, slušaj, znaš šta ne bi bilo loše? Sad da idemo nazad kod nas, da uzmemo irona dosta i da bukvalno, brate, idemo, znači da napravimo, da uzmemo oni kao security, kako se zove oni majmune, goleme. Aaa, može, upravo si, hajmo. Pazi, ovo je još samo 2 tima od krevetom ostalo. Tako da ljudi moji, za sad je dobro, sad moram uzeti još malo, znači blokova čisto da ja imam. Dobro je ovo sti. Šta treba reći? Vune, dobro, to možeš uzeti easy. Deti, sad ću ja potmatrat samo da uzmem sebi ovdje strijela, da nas neko ne napadne. Pazi, ja imam 3 firebola, znači imam 3 firebola, nemoj sam ići buraz, moram ti ja gledat da slučajno neći ko krenu. Ajde. Pa trebam sam 1 gold, sačekaj sekund. Ajde, molim te, samo 1 gold da ovdje padne. Ajde, samo 1. Pa samo 1, što mi iron toliki bacaš? Pa ne iron nego gold, evo ga gold, to je to. Eto me, stižem brate, da imam samo ovaj koju strijelku od sebe, eto me, penjem se gore. Ajde, znači penjem se, bravo, eto što se penjem. Dobro, samo se moramo past. To ja sam napravio. Nemoj da bude iđe rupa, aj trči, bravo. Bravo, dobar ljudi, to je to, ovdje smo cigurica. Uzeo je neko. Uzeo jel? Koje mogu uzeti, brate? A viš šta mogu ja da uzmem za goldove nešto? Nimpe mogu niko uzeti, brate. Ne treba water bucket, pad. I jo, vidi ovi što gađaju žuti tamo. Šta gađaju? Pa gađaju nas ovamo, oni su bura zaštitili krevet, ali totalno glupo nekako. Znači, nabacali su blokova životom, razumiješ? Ne veze, lagano ćemo mi samo. Imam 8 goldova, evo ti ovo Šone, brate. Koji, daj vam. Evo ti ovo. Dobro. Treba će ti. Dobro, može. Da li da kupim ja nama one goleme? A? Realno mogu još malo. Šta vidiš, šta ja znam. Ali šta u tom slučaju, da li da idemo na centar pa onda tašnije ovi defender, evo i golemi su tu ljudi, znači 1 imam za sad samo. Pazi impe, šta sam da ovaj ne gađa, brate. Ima sivi na centru, dobro. Gdje su žuti njim, ja? Žuti mrtvi. Mrtvi žuti, jel? Ja. Ja sam bio ubiđen, ja stoni živi, buraz. Jel me sprdaš ti? Dobro je ako je tako, brate. Odlično, znači, pa njih su zeleni zeznuli, brate. Impe, pa sad ovo. Sivi imaju krevet i zeleni imaju krevet. Vidi zeleni kako nisu zaštitili krevet, brate. Evo gađam fireballom. Dobro. Pa realno nisu ovi zaštitili puno krevet. Što onaj sivi radi? Ne znam, sad ćemo vidjeti. Oču unutra. Da li da idemo nas dvojica na njega? Brate, a rizič... Ajmo. Čekaj, ti jedim gepol i idim, trčim. Pazi tu da ne padi. Pa sam zeleni da ne pogodi odande, eto me, slušaj, nemoj odmah, nemoj biti blizu ivici. Gdje si odšao sad? Ja s tebe već izgubio. Gdje ovaj? U lavirintu. Jel, gdje si? Ja, tu sam. Ajmo mi unutra, ulazi. Ajmo zajedno im. Pa zeleni iza, Znam gdje. Aha, vidim. Vidi ovo, ja ga gađam, brate, lik ništa. Kažem sivi je bio. Ja sam ovog zelenog sve isfulu. Znam da je sivi, slučaj impe, a ovdje ne možemo se bildat. Evo ovdje možemo, dođi vam. Ne znam, dođi vam, ovdje se popni. Ovdje se popni, gdje sam ja. Sivi, evo ga ovamo sivi, brate, iza prošao sivi. Dobro, do ovdje ćemo biti, brate, znači posmatramo situaciju. Evo ga, sivi napada impe, buras. A neće on, nemam kud. Slučaj, ja imam jednog defendera, sad ne znam da li ga mogu ovdje ispunat. Dobro, ne vezi, ajde može se popiti. Eto ga ova, ide, ja sam pao. Gdje? Evo ga, dole. Povuku je. Polako, ne sam. Pazi! I ja mislim da se ga busto tam. Pazi, gađate bovom, zeleni. Dođi vam. Brate, ostalo mu health jedan. Jesi mrtav ti, jel? Ajde vam, dođi vam, ništa, mi idemo na sigurić. Ajde na sigurić. Ma nek nas gađa, ništa to. Sam dođi vam. Dođi vamo, ovdje ćemo se kretati, ljudi moji. Znači, pazite, njihovo je, realno on nas sad, ja da sam oni, ja bi nas napadao. Tu je neko. Jel te pogodio neko ili šta? Pogodi me bovom, vjerojatno. Aha. Emeralda. Dobro, imaš tu još jedan. Ajde, posmatram ja situaciju. Joj, boraz moj. Pazi, Impe, ostalo je samo sivima je krevet ostao. Znam. I zelenima, i dalje je zelenima krevet ostao. Ali dobro, ništa onaj. Ništa, šta misliš da odemo, brate, uzeti, znači uzmemo... Koliko imaš ti emeralda? 5 komada. Ali gdje se vrati, kojim putem se vrati? Pa kod nas to. Ali ako uzme onaj fireball i krene nas gađa, tu smo u problemu. Razumiješ šta ti govori? Zeleni krenu vamo. Molim te. Nisam ga uspio pogoditi, imao sam samo jednu strijelu. Ništa, ajmo Impe nazad. Ajde, pratim te ja. Tu je rizično tim putem, iće light. Op, dobro. Sad ovdje nas mogu ugađati. Mogu. Možda da idemo drugim putem. Ajmo kontra, od dva. Povuc gore. Emeraldi. To je to, uzao sam. Ajde vam. Samo se nadam da ko ne napadne, brate. Op, evo, po ovim smo i došli putem. Ajde vam. Možemo. Ljudi, dobro je, partija se odbila. Mislim, malo duže, ali neka je zanimljivije, realno. Neka prezanimljiva je, iskreno. Od vam, Impe. Ajde. Ne tamo, brate. Evo ovdje, što kod rozi. Gdje ti odšao? A ti odšao nazad? Ajde onda tako. Znaš ti ovo su bijeli ovamo, Impe? Ovo su bijeli, dobro je. Mada i mi smo ovo pravili, tako da ono, sve u svemu. Dobro je, imam 4 diamonda, Impe. 8, sad se vam. Ajde, evo ti sve ovo, dobro. Slušaj, jesi vidio koliko nam je Defender pomogao, brate? A šta da nam uzmem za emeralde? Ne kontam, šta da uzmem, možda potion neki. Slušaj, Impe, evo ti ovaj jedan potion, uzmi ovo. Vidi ovo, bacio sam ti ovdje, evo ga. Evo ti u čestu potion. Dobro. Eto ti, vidi ovo. Aha. Ja te ostavim u čestu, ono ispadni, dobro, tu je. Sad šta da još uzmem, brat? Kada uzmemo Šone pikekse, ovo ono, spužvu. Ajde ovako onda, znači uzmamo pikeks, to ja već imam diamond pikeks, odlično. Treba nam sjekira nam isto, ja mislim treba u Impe. Evo ga sivi ovamo, ali mislim da ne zna da smo ovdje što je najjače od svega. Moramo sad Impe napadat, nema drugi, vidiš ti da će ovi sam kempat. Ajde uzeti ću ja spužbu. Znači čekaj, gdje je spužba bolan, halo? Aha, evo je ovdje. Uzeo sam 8 komada, možda i previše, ali ne vezi. Ne vezi. Sad, šta mi još treba, brate? Treba mi... Joj, ja bi onih Defendera stavio. Kad Iron Defendera, ja jednog bar uzela, evo imam 25 Irona. Imaš 25? Dobro. Evo ti. Ajde, ostavi, ajde, može. Može. Ja imam preko stek i pol, skoro imam, znači, ovih čuda. Moramo napadati, ali sad koga napada, što ovi... Evo, vraćam se kod nas. Sivi se vratio u bazu, brate. Ti se vraćaš kod nas, ja ću ovdje ostati. Vratio sam se kod nas. Ajde da vidim ja koliko sam skupio, misli još uvijek nemam. Treba nam fireballova, Impe nam treba. Morao sam ja im fireball kupiti. Šta da kupim, imam još 6 emeralda, čovječe. Ne znam šta da uzmem, brate moj. Uzmi, brate, još invisibility bošna, što još može da se uzme za emeralde? Ajde, pa može speed potion, može jump potion. Slučaj, ja sam, ne, uzeo sam, gotovo, uzeo sam nam samo za invisibility. Imam, znači, 4 potiona za invisibility, možda i previše. Dobro. I treba mi još malo vune, ljudi moji, tog mi treba definitivno. Znači, bolje da imam nego da pali. Meni treba bar jedan Iron Defender, lakše će biti. Bitno je da srušimo ovima zelenima krevet i to je to. Ja, koliko imaš ti? Ja imam 52 Irona kod sebe. Ljudi, lajkujte video, ukoliko ste došli do ove minute, napišite #vuna. Znači, možda #vuna, što da ne. Imam gotovo 2 steka Irona. Što je super. Evo napada me sivi. Od vam, nemoj molim, jel sam jel? Dvojca, ajde ovamo ti. Eto me, pijem potion i stižem. Eto me. A dobro, nisu skroz napali, ali sam mislio baš da su tu Impeba. Tu sam, mislim da me nisu vidjeli da sam prošao. Što je dobra stvar. Evo zeleni ga napada. Ozbiljno, to je bito. Možda će sad ovi konačno iskoristiti priliku. Slučaj, imam Defendera jednog Impe. Imam jednog Defendera i popio... Od vam, dođi vam, uđi unutra, evo ti potion ovdje u čestu. Halo, vidi ovo, opet ispojiš česta. Čuješ ti mene, ništa ja... Evo sad kada ga oborim, to je to. Jesi ga oborio? Ma nisam skroz tu, ali nema veze. Defendera ću imat, evo sad i ja uskoro. Ništa, pusti ga ovamo, nek priđe još, pusti ga, imam ja fireball impe. Hoću. Sam ga pusti. Defender, ne mogu još čekati. Sam ga pusti, dođi. Defender. Vidi ovo, joj, ove strijele. Evo ga impe! Tu je impe! Pusti ga, dobio je full damage, pusti ga, ne napadaj ga. To je to, pa teme. Dobar. Paz da te ne obori, ej. Lovi. Pa znam, ne prilazi Ivic, to je problem, što mi ne smijemo prilaziti Ivic. Ne znam šta je, on krenuo sam, brate. Sad kad bi ovi htjeli da iskoriste, još sam ja impe imao defendera, nisam ga iskoristio. Slušaj, imam taktiku, idemo, brate, ovako. Idemo na žute, pa sa žutih zelene napadamo. I njih uništavamo. Šta misliš za to? Ajde probamo to, pa ako zaginimo, zaginili smo, bolje, bolje je zaginut muški nego ovako, razumiješ igra. Ma jašta nego, brate, znači ja sam spreman, ajde da kažemo. Ajde, od vam, ja nas gradim, vam buildam, tako da znaš. Ajde. Mislim da je zeleni već krenuo ka nama. Ajde vam. Nadam se sam da nas neko neće bol. Ajde vam. Ovdje možeš skočit, ajde vam. Da vidim ja gdje je ovaj. Ništa, ajmo ko žuti, odmah ko žuti. Imam 4 diamonda. Može, imaju oni most. Čekaj. Jesi uzeo potion? Uzmi potion, popij potion, brate. Jesi ti popio? Evo, popio sad. Pokušao je da me pogodi strijelom, ali nije uspio. Ali ja imam samo jedan potion, brate. Pa ja tebe ostavio u čestu još jedan imp. Od vam. Ne vesi, pa ja tebi kažem da uđi vam. Dobro. Impe, iskreno dobri smo. Sad. Od vam, jesi tu iza mene? Tu sam. Pazi. Gdje si? Unutra. Oj, brate, ja ne znam gdje sam, mene publi, ali ona je lov totalno bio. Ne vezi, mislim da smo poginuli. A? Gdje si ti? Poginuo sam. Ne vezi, ljudi, mislim da je bila dobra partija, treći smo, tako da u suštini vi ostavite like. Mogli smo, ko će sad čekati 3 dana, ljudi, realno, nije zanimljivo. Tako je, ukoliko ste uživali, ukoliko želite još ovoga, pišite nam dole u komentarima, podsjetite na kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!